Evo danas je održana 25. redovita sjednica vijeća. Mogu reći da su bile jako zanimljive točke na dnevnom redu. Neke od njih ću svakako da spomenem. To je odluka o dodjeli stipendija za 2022. 2023. godinu. Ta odluka je ostala ista, znači u odnosu na prošlu godinu. Tu je planirano, znači, dodjela stipendija za 131 studenta, 70 stipendija za redovite studente, 30 za deficitarne. Ostale stipendije bit će dodijeljene učenicima srednjih škola deficitarnih zanimanja i učenicima koji postižu iznimne rezultate u svom školovanju. Iznos trenutno je planiran isti, znači 150 maraka. Kroz diskusiju bio je prijedlog, znači, da se poveća iznos za stipendije kada se bude pravio prijedlog proračuna za 2023. godinu. Na dnevnom redu su bili izvještaji o izvršenju proračuna općine Travnik za prvih 6 mjeseci. Evo, gdje je pomoćnik načelnika rekao da je izvršenje proračuna, odnosno prihodovna strana, kretala se u iznosu od 14 miliona, dok su rashodi se kretali negdje u iznosu oko 10 miliona. Također smo imali izvještaj o radu općinskog vijeća za prvih 6 mjeseci. Znači, vijeće je održalo 8 svojih redovitih sjednica gdje je na dnevnom redu bilo 63 točke. Osim, znači, ovih izvještaja, tu je bila odluka, znači izmjena odluke o održanju naših životinja higijenskom servisu. Taj higijenski servis, znamo da je izgrađen na području Goleša. On je sad dan na upravljanje našem javnom komunalnom poduzeću Bažbunar, zato se i radila izmjena te odluke. Na dnevnom redu bio je program zimskog održavanja cesta na području općine Travnik. Tu su na temelju zahtjeva naših građana i u suradnji sa predsjednicama naših mjesnih zajednica izvršene određene izmjene. Najviše se zapravo izmjena koje se tiču programa zimskog održavanja vezano je što se dio tih puteva koji je predviđen u trećem prioritetu za održavanje prebačen je u drugi prioritet. Također je dodan dio novih cesta koje su, evo, asfaltirane u ovom proteklom periodu. Iz tih razloga se radio, znači, radile izmjene operativnog programa održavanja zimskih puteva i svakako kako bi služba mogla blagovremeno raspisati javni poziv, evo, kako bi mogli ponuđači na vrijeme da prođu i da, evo, ne bi bilo problema kada nam dođe prvi snijeg da ne znamo tko nam održava zimske puteve.